Prvo vruće mi je ovdje po faci. Da. Osjeti se kao da je šumsko voće, ali sam siguran. I u nosu je onak. I baš osjeti kad pročištava. Da. A jako je vruće. Ima miris. Jako je vruće i ide mi para na nos. Osjeti se kako mi para onako na nos ide i onako kapnice kako se privlače na kožu. Vruće je isto i osjeti se kandidu. Pa, znači osjeti se vruća para i kako udara u kožu. I isto tako osjeti se nešto kao kamilica je unutra. Vruće je, ima miris kamilice.